Prvo zvanično zasjedanje gradskog vijeća u Srebreniku prema očekivanju donijelo je i prilično polemičnu vijećničku raspravu koja je na ovakvim zasjedanjima prisutna već duži vremenski period. Zakazana sa početkom od 9 sati, sjednica je počela tek oko 12, a sve zbog oprečnih stavova oko predloženog dnevnog reda. A ja se nadam da pušu neki novi vjetrovi, da ćemo se početi uvažavati i raditi za dobrobit građana i zato je sjednica i malo preložena od 9 do 2 sata i ja sam zadovoljan ako sam uspio bar doprinijeti malo da se stabilize nekako naš rad i da se malo uozbiljimo svi skupa i da ovo bude stvarno početak rada sjednice gradskog vijeća onako kako bi trebalo. No, nakon niza vijećničkih pitanja i inicijativa jednoglasno je usvojen predlog privremene statutarne odluke grada Srebrenika čime je ova lokalna zajednica i zvanično dobila status grada. Vijećnici gradskog vijeća danas su razmatrali predlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o budžetu grada Srebrenika za 2019. godinu. Prihodi i primici u budžetu za tekuću kalendarsku godinu planirani su u iznosu od oko 15 miliona konvertibilnih maraka, a ponuđenom odlukom o izmjenama i dopunama odluke o budžetu za 2019. godinu veći su za 1.446.000 konvertibilnih maraka u odnosu na planirano. Riječ je uglavnom o sredstvima sa viših nivoa vlasti i fondova koji su trebali biti usmjereni u kapitalne infrastrukturne projekte poput sanacije klizišta na lokalitetu Ormanica te nastavku toplifikacije gradskog područja Srebrenika. No, nakon šire rasprave, odluka o rebalansu gradskog budžeta ipak nije dobila potrebnu vijećničku većinu. Inače, sa današnjeg vijećničkog zasjedanja skinute su odluke o razrješenju postojećih i imenovanju novih članova upravnog odbora u javnim ustanovama čiji je osnivač grad Srebrenik, kao i komisije za procjenu nepokretnosti. Pa možda je i dobro što skinute sa dnevnog reda, jer ovo je ipak prva sjednica gradskog vijeća koja bi trebala da protekne u nekom drugom raspoloženju i sva ova imenovanja bi trebalo ostati za neka druga vremena i ko zna šta će biti. A na današnjoj sjednici gradskog vijeća Srebrenik između ostalog usvojeni su predlozi odluke o usvajanju zoning plana privredne zone Tinja Gornja.